Criva Angela. Poštovani slušatelji, dobar vam dan na početku naše ovo tjedne emisije Krila Anđela u programu Podravskog radija. Evo odmah za početak i u našem studiju lijepo pozdravljam našu današnju gošću, predsjednicu udruge osoba s intelektualnim teškoćama i njihovih obitelji, mali princ iz Đurđevca, gospođu Kristinku Štefan. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i svim slušateljima Podravskog radija. Ono što moramo istaknuti je da ste krajem prošlog tjedna održali izvanrednu izbornu skupštinu udruge, a nakon skupštine i početnu konferenciju programa poludnevni boravak i klubske aktivnosti koji je zapravo za koji je ugovor potpisan još u srpnju. No vratimo se evo na početak na skupštinu. Ono što se nije promijenilo je to da ste vi i dalje predsjednica udruge kao i predsjednica upravnog odbora i to već evo u petom mandatu, pa vam čestitamo. No Aha. s obzirom na skupštinu što se je promijenilo, ako je i što se je odlučilo na skupštini osim toga pa evo mi smo promijenili statut udruge. Prošli statut udruge je bio iz 2015 godine s obzirom na novo odobrene projekte i projekte koje planiramo prijaviti evo bila je potreba za malo proširenjem područja djelovanja i djelatnosti udruge ciljanim skupinama A onda smo iskoristili tu mogućnost kad već mijenjamo statut onda smo si, posložili smo još neke stvari za koje smo vidjeli da su nedostaci u statutu između ostalog je to i usaglašavanje sa Konvencijom o pravima osoba s invaliditetom, da osobe e, lišene djelomično poslovne sposobnosti imaju pravo glasa. Pa onda smo promijenili i tijela upravljanja udruge, ukinuli stegovni sud, između ostalog, iz tog razloga je trebala biti izborna skupština. Izabrana su tijela upravljanja za nove četiri godine. Ja sam predsjednica udruge u petom mandatu, još su članovi upravnog odbora četvero roditelja, evo to smo mijenjali, do sad su bili još, bili su uz mene još dvoje roditelja i dva podupirajuća člana, a sad su sve četvero roditelji, to su Božica Mikuldaš, Ivka Ređep, Milun Stojanović i Mato Živko i znači nadzorni odbor udruge koji je ostao isti u istom sastavu kao i u prošlim, Katarina Međimorec, Nada Ematkov i Vera Škrinjar. Evo, to je bilo ukratko na našoj skupštini. Ono što je održano nakon skupštine, što sam navela na početku, je početna konferencija trogodišnjeg programa Poludnevni boravak i klubske aktivnosti. To zapravo nije ništa novo, to se već provodi godinama u vašoj udruzi, ali je ovo zapravo nastavak cijele te priče, pa evo malo više što nas čeka. Da, evo godinama. to je sad... Uh treći trogodišnji uh -huh. program. Prvi je bio od 2014. do 2017. Drugi je bio od 2017. do 2020. I ovaj sad je znači od 1.6.2020. do 31.5.2023. godine. Doduše, poludnevni boravak je i prije te 2014. bio financiran, ali putem jednogodišnjih projekata, jer mi taj poludnevni boravak, svakodnevne aktivnosti do 6 sati dnevno provodimo od 2007. godine, od kad smo zaposlili prvog prvu osobu po ugovoru o radu, znači već 13 godina. Inače je početna konferencija bila planirana za prvi mjesec provedbe, znači to je bilo šesti mjesec, ali evo, igrom slučaja, do skoro do kraja šestog nismo ni znali da li nam je prošao program, pa je onda e, ugovor tek potpisan u sedmom mjesecu, pa su došli godišnji, pa je bilo vruć, vruće, a htjeli smo da to bude ipak da poštujemo ovoga preporuke i mjere Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, pa smo organizirali početnu konferenciju u našem dvorišnom prostoru. Evo to nam je sad ispalo jako zgodno da možemo tu socijalnu distancu zadovoljiti. Evo i tako smo se odlučili da to bude u devetom mjesecu dok se svi vratimo s godišnjih i dok se svi nazad okupimo. To je naš znači bazni program, projekt jer je namijenjen osobama starijima od 21 godinu koji nakon završenog školovanja više nisu uključeni ni u jedan oblik skrbi koji su doma sa svojim obiteljima, roditeljima najčešće, a ponekad i u skrbnici ili u domiteli. I evo mi im pružamo znači usluge poludnevnog boravka, 6 sati dnevno. Isto tako su tu i jedan do dva puta tjedno popodnevna druženja, evo koja isto tako vole. Program je financiran u godišnjem iznosu od 210 tisuća kuna, od čega se 155 tisuća kuna odnosi na trošak pla, dijela plaća. Ostalo su prehrana, materijal za aktivnosti, radionica i male škole kuhanja domaćinstva, jer oni sami pripremaju doručke. E, zatim su to dio režijskih troškova i ovaj potrošni materijal i zaštitna sredstva koji nam sada odnosi dosta novaca. Evo neplanirano jer moramo evo i te maske kupovati i dezinfekcijska sredstva, ali dobro pokrivamo se sve u svemu. Evo kad ste spomenuli da ste i zapravo i ovom konferencijom zadovoljili te epidemiološke mjere, pa je održana vani. Ono što je zgodno istaknuti da se upravo ovo lijepo vrijeme dalo iskoristiti i za nastavak provođenja aktivnosti u sklopu projekta za bolje sutra. Vi ste već, evo, to jest članovi vaše udruge koji su u sklopu tog projekta e, posjetili su e, u sklopu stručnih putovanja brojna gospodarstva, pa eto, malo da, više o tome. Da, e, taj projekt za bolje sutra, znači financiran iz Europskog socijalnog fonda u postotnom iznosu, ukupna vrijednost projekta je 440 tisuća kuna, provodi se od 21.10.2019. do 21.4.2021. godine, 18 mjeseci. U okviru tog projekta naših pet članica radno sposobnih, znači s manjim intelektualnim teškoćama, provodi edukacije, radionice, stručna putovanja u cilju jačanja stručnih znanja, unapređivanja vještina kako bi se mogle bolje uključiti u tržište rada, nadamo se i zaposliti u budućnosti. Evo, e, s obzirom da, je, da su informatičke radionice završene, verificirani program za sakupljača, uzgajivača i prerađivača ljekovitog bilja je njih svih pet ovoga uspješno završilo, tako da im se i upisuje u e-radnu knjižicu. Ostale su razne radionice kreativnosti koji smo, čini mi se, planirali 32, ali možda će ih biti nešto više i šest stručnih putovanja. E, baš upravo za ta stručna putovanja smo iskoristili evo sad ovo lijepo vrijeme i donekle povoljnu epidemiološku situaciju da ih obavimo. Nažalost, nismo ih mogli obaviti onako kako smo planirali. Bino su planirani posjeti Slavonskom brodu, Vinkovcima i tako malo e, Destina, zagrebu destinacijama socijalnim zadrugama e, socijalnom poduzetništvu ali evo imali smo par upita pa su nam evo nažalost e, negativno odgovorili ali razumijem da e, se svi boje za svoje radnike a isto tako i za nas a ja se bojim za, za, znači za sudionice da ulaze u negdje mm. daleko da idu i da ulaze u pogone da se ne bi evo ne daj bože desila zaraza pa smo onda evo iskoristili da lijepo tu posjetimo e, iskor, na Našu županiju u kojoj hvala Bogu imamo puno OPG-a koji se bave ljekovitim, aromatičnim i začinskim biljem i evo cure su bile na više OPG-ova, sad da ih nabrajam, bojim se da nekog neću zaboraviti, bile su e, u Vilju u, u dva OPG-a, bile su u Kalinovcu, u Kozarevcu, bile su kraj Bjelovara. i evo ovo zadnje bile su u, na Kalniku u posjetu dva OPG-a, tako smo evo i u biti uspješno proveli ove aktivnosti stručnih putovanja u okviru projekta za bolje sutra. Sad predstoji nastavak kao što ste rekli kreativnih radionica. Da. Već je dobar da. dio i održan. Pa nekih 15 čini mm. mi se da to su pet radionica slikanja, crtanja slikanja, onda je to četiri radionice svile, pa radionice keramike i evo sad se planiraju dalje još svila, pa dekupaž, oslikavanje stakla, pa nešto sa lavandom i kremice u tom smislu kozmetika ili tako nešto ne znamo što točno baš kak je voditeljica projekta to pomalo dogovara sa vanjskim izvoditeljima ali evo to nam nadam se neće biti problem i nadam se da će biti epidemiološka situacija dobra imamo prostor u udruzi dosta veliki u kojem ovoga možemo evo cure drže socijalnu distancu i možemo uspješno te aktivnosti sprovesti. Tu su još i komunikacijske radionice s našim vanjskim izvoditeljem prof profesorom Darkom Kobetićem direktorom centra znanja Profectus Jastrebarsko evo mi, mi se znamo godinama i prošla sam već dosta njegovih radionica, vrlo e, kvalitetne e, edukacije, pa evo on će sad isto tako do kraja projekta provodi edukacije za sudionice tog projekta, a isto tako započinjemo i sa edukacijama e, za koje vidimo da stvarno postoji velika potreba, a to su edukacije naših osobnih asistenata, roditelja osobne asistencije, isto tako i roditelja djece u poludnevnom boravku, a naravno i edukacije našeg e, osoblja, odnosno naših zaposlenica udruge tako da će evo profesor Kobetić biti često i iduće godine gost naše udruge. Evo osim svih ovih spomenutih projekata, programa i aktivnosti što još slijedi u radu udruge? Pa evo, znači poludne dnevni nam ide, to je sad nije bilo naravno ni prekida. Djeca osnovnoškolskog uzrasta bez obzira što evo na natječaj Ministarstva znanosti i obrazovanja za izvaninstitucionalni odgoj i obrazovanja djece i mladih nije raspisana u biti je on svake godine pokrivao cijelu školsku godinu, znači od 1.9. do 31.8. iduće. Mi ćemo ipak te aktivnosti provoditi, ne bih htjeli da djeca e, osnovno školske dobi evo, budu zakinuta za ta druženja, pa će se druženje odvijati dva puta tjedno u prostorima naše udruge u popodnevnim satima. Evo, za bolje sutra, znači, traje još nekih 6-7 mjeseci. E, pruženje osobne asistencije uspješno se provodi za 10 korisnika, s tim da smo evo, prijavili i novi, e, novi projekt za idućih 20 mjeseci i evo e, sretni smo jer smo uspjeli dobiti odluku u ministarstva za šest novih korisnika tako da planiramo još novih korisnika uključiti u ovaj projekt i to su i tih novih šest iz područja e, grada Đurđevca i okolnih e, općina jer ovaj projekt, Aha. kao što sam već govorila, e, mi provodimo i za naše partnere e, Latice Koprivnica i Maslača Križevci to ide, a naravno i kuća podrške Mali Prince, koje se jako veselimo, e, ugovor je potpisan 3.8. ide to polako papiri prema gore prema Zagrebu i nadam se da će to sve se uspješno moći realizirati i još ono što nam predstoji su su Geronto domaćice, to je projekt Snaga pomoći, evo koji ćemo mi sad preuzeti od grada đurđevca u, po ovom novom natječaju prošli smo administrativnu provjeru evo ovih dana očekujemo da bi trebala doći i obavijest da smo prošli drugu fazu i da bi trebalo već negdje možda do kraja ovog mjeseca ili u idućem mjesecu započeti provođenje tog projekta u partnerstvu sa gradom okay. đurđevcom naravno, naravno i u partnerstvu sa obaveznim partnerima koji su tu propisani a to je centar za socijalnu skrb đurđevac i hrvatski zavod za zapošljavanje za imat ćemo tema za buduće emisije. Tako je, tako je. Evo, Štefan, ja vam se zahvaljujem i ovog tjedna na razgovoru i podijeljenom vremenu za Podravski radio. Hvala vama. A vama, poštovani slušatelji, još jednom hvala na pažnji. Sa nama je u studiju Podravskog radija bila predsjednica udruga osoba s intelektualnim teškoćama i njihovih obitelji Mali princ Đurđevac, gospođa Kristinka Štefan. Do idućeg četvrtka lijepi vam pozdrav. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Krila Angela